U tjednu iza nas izdogađalo se puno toga, a počinjemo svečanom sjednicom Hrvatske gospodarske komore, Županijske komore Dubrovnik i dodjelom zlatne plakete za najuspješnije tvrtke u 2014. Plaketa Zlatna kuna dodijeljena je najuspješnijim u kategorijama malih, srednjih i velikih trgovačkih društava za rezultate ostvarene u 2014. te priznanje za dugogodišnje uspješno poslovanje i doprinos hrvatskom gospodarstvu. U kategoriji malih trgovačkih društava Zlatna kuna dodijeljena je Putničkoj agenciji Aragosa d.o.o. Dubrovnik. U kategoriji srednjih trgovačkih društava tvrtki Nurest Dubrovnik d.o.o. Čilipi, a u kategoriji velikih trgovačkih društava hotelskom kompleksu Importani Resort Dubrovnik. Priznanje za dugogodišnje uspješno poslovanje i doprinos hrvatskom gospodarstvu za 60. obljetnicu poslovanja dodijeljeno je HTP Orebić. Još jedan simbol ljeta konačno počinje. Na Porporeli je po 32. put održan ždrijeb divlje lige prvenstva dubrovačkih kupališta u vaterpolu. U glavnom turniru u skupini A igraće prošlogodišnji prvak Fan H2 Omlini i Kamen Mali, u skupini B Palas i Čingrija, u skupini C Špilja 94 Danče i Penatur, a u skupini D Luka Čilipi i Elafiti. 22 ekipe će se u kvalifikacijama boriti za preostalih 8 mjesta među najboljih 16. Na ždrijebu su kuglice izvlačili košarkaš Hrvoj Perić, Karla Labaš i Maro Milković iz Dubrovačkih ljetnih igara, Marijeta Hladilo, županijska pročelnica za obrazovanje, kulturu, znanost i sport, te članovi ekipe Fan H2O prošlogodišnjeg prvaka uz članove udruge Porporela te dvije turistkinje iz Južne Koreje. Obilježavamo svjetski dan hepatitisa, bolesti tihog ubojice i oboljelih više od 500 milijuna u cijelom svijetu. Uspostavljen je tim povodom i mobilni HEP centar, mobilno vozilo za besplatno, brzo, lako i anonimno testiranje. Od hepatitisa u svijetu boluje preko 500 milijuna ljudi, a najveći su problem brojke onih koji ne znaju da su oboljeli, obzirom da ta bolest nema neke specifične simptome. Održani stručni skup i mobilni centar služe upravo tome, skidanju stigme s oboljelih i testiranja za sve koji to žele. Vozilo će dolaziti korisnicima, za hepatitis C postoji i lijek, pa on se više ne smatra neizlječivom bolešću. U suprotnome, ako nije otkriven, hepatitis kod oboljelih razvija kroničan oblik, a potom i karcinome. S obzirom na stigmu bolesti, bolesnici najčešće ne dolaze na ove skupove. Oni se nama javljaju, mi o njima brinemo, što bi se reklo, u četiri oka. Upravo zbog tih predrasuda i mi smo njihovi glasnogovornici. Tako da želimo im pokazati da nisu sami, da smo mi potpora njihova i danas zašto radimo, dobro bi se moglo reći, stvarno svečanost jednu. Jer smo mi sretni jer su zadnje dvije godine pronađeni novi lijekovi koji učinkovito liječe hepatitis C. Elementarne čestice, čija je premijera najavljena za 20. srpnja u ponedjeljak na Lovrijencu, već je podigla dovoljno prašine. Sinoć je održana konferencija za novinare, uz naravno malo predstavljanje same predstave, izveden je prolog, sve uz jake policijske snage. Redatelj Ivica Buljan najavio je jednu drugačiju suvremenu predstavu koja u izvedbi između performansa i kabareja postavlja pitanja o današnjoj civilizaciji, dosezima znanosti i umjetnosti, no u isto vrijeme dočarava i živote današnjih generacija, nasljednika hipijevske slobodoumnosti i neodgovornosti koje rezultira velikom patnjom. Sami glumci ne odustaju od jednostavnog sumiranja predstave kao jedne suvremene ljubavne priče. I oni su počeli čuvati svoje fotelje, pa se svake godine biraju jedni te isti. Nije riječ o dubrovačkoj političkoj sceni, već o životu Republike Porporele, odnosno izabiranju kneza koji je sinoć tradicionalno odabran od puka u noći Porporele. Novi stari knez je Picula, zvani Nerona, preuzeo je vlast 2014. od Joza Mafioza. Porporelaši su slavlja započeli povorkom iz Karmena, predvođenom knezom, pa uđir pored Gospe, dvora, Zelene place, ulicom od Puća, kroz široku Panastradun, preko Peskarije do Porporele, uz obavezno zastajanje i zdravice kneza i njegove svite i hektolitre omiljenog kneževog pića, vatrine vode. Nakon obraćanja novog starog kneza nastavljena je zabava puka grada do kasno u noć, uz pjesmu ples i nastup Porporela seksi show benda. Time završavamo ovaj pregled.